A stigli smo do našeg redovnog listanja naslovnica najzanimljivijih tema sa današnjih naslovnica. S nama je Boris Rašeta, novinar, kolumnist tjednika Ekspresi 24 sata. Boris, dobar vam dan. Dobar, ti dobro došli. Idemo zajedno prokomentirati, pogledati prvo naslovnice. Novi list donosi: radnici 3. maja i Uljanika i dalje bez plaće, očajni štratkaši, ostaćemo gladni i bosi. Ekskluzivno ispovijest supruge i šogora, muškarca pretučenog u Klani, policajci su mu glavom udarali o tlo i tukli ga dok nije izgubio svijest. Večernji list danas donosi: nakon godina hladnih odnosa Hrvatska i Njemačka obnavljaju savezništvo. Kriza Uljanika, radnici na ulici, a upravi isplaćeni bonusi. Trump na mukama, Ameriku trese afera veća od Watergate-a. Intervju Davor Šuker: od Dalića ne tražim novi finale, samo plasman na europsko prvenstvo. Jutarnji list danas donosi: radnici Uljanika izašli na ulice, u vladi tvrde blizu smo rješenja, prvi štrajk u Plenkovićevu mandatu. Slobodna Dalmacija danas donosi: ubojstvo dilera u Splitu, bivši vojni policajac likvidiran i ostavljen. Pravni stručnjaci o slučaju pretučene Britanke, DORH i policija u svemu su pogriješili. 24 sata danas donosi: CSI seve, jesu li je hakirali. Eto tako izgledaju današnje naslovnice. S nama je Boris Rašeta iz 24 sata. Čini se da odlazimo još jednom uživo na Markov trg. Tamo je ministar Zdravko Marić. Stvari prema kojemu je bilo puno više sastanaka koji su se dogodili i na kojima ste i vi sami sudjelovali, a to na povjerenstvu samom niste priznali. Nemam puno nešto komentirati jer nisam se cijeli taj transkript, vidio sam samo da je objavljeno. Jedinu stvar koju mogu reći da je DORH odbacio kaznenu prijavu po ovoj temi, što s tim u svezi to je zatvorena tema. Ste rekli da ste se izuzeli na kraju, u tom transkriptu i svjedočenju stoji da ste vi Korunića pozvali u tu radnu skupinu, da ste i savjetovali radnu skupinu. Na svim sastancima na kojima sam sudjelovao, ne samo na tom predmetu, nego na bilo kojem predmetu, pa tako i na ovim aktualnim temama, radim samo isključivo u interesu nacionalnim i gospodarskim interesima, odnosno zaštite poreznih obveznika. To je sve što mogu prokomentirati. Mislim da ste vi savjetovali radnu skupinu o tome kako bi Ivica Todorić mogao reagirati. Neću više ništa dalje komentirati na toj temu. Mislim da sam i sam rekao sad u ove dvije rečenice, a i u svim mjesecima prije toga itekako podosta na tu temu. Dakle, ponavljam još jedanput, zatvorena je tema, odbačena je kaznena prijava u smislu toga, a što se druge strane tiče, ponavljam još jedanput, kao ministar financija na svim sastancima na kojima sam sudjelovao samo isključivo u nacionalnim interesima, interesima hrvatskog gospodarstva i poreznih obveznika. Da niste rekli na tom povjerenstvu samome koliko je bilo sastanaka i da ih je bilo sada. I prije onog prvog inicijalnog kojeg ste priznali. Rekao sam sve na tu temu, izvolite dalje. Okay, imali ste jučer u prijepodne, poslije podne sastanak oko Uljanika, imate danas upravo. Mislite da je vrijeme da kažete tim ljudima tole, da vi nemate više ni jednu mogućnost kod država da ih financijski pomognete? Sasvim jasno, HABOR ne može, CERP ne može. Danas ćemo vidjeti kako će ti sastanci biti. Naravno, ideja je između ostaloga da se i dalje razgovara na tu temu. Međutim, ponavljam ono što sam i rekao jučer, nemam ništa novoga praktički za dodati. Ja mislim da sam jučer dovoljno bio jasan. Ali rekao jučer da ima opcija. Koje su to opcije? Pa to je ono što na čemu pokušamo raditi, odnosno radimo, ali da u ovom trenutku imamo išta konkretno za reći, ja vam nemam. Koje su opcije najbliže opcije? Ali se može uopće ići u proces restrukturiranja bez odobrenja EU? Znamo da oni imaju dosta striktne. U ovom trenutku nemamo još odgovor od Europske komisije. Taj dijalog ide i tako smo i očekivali krajem kolovoza da će se on nastaviti obzirom i na godišnje odmore koji su i u Europskoj komisiji. Međutim, ponavljam još jedan put, jučer sam i napomenuo taj element da tu postoje velika ograničenja na naše bilo kakve mogućnosti djelovanja. Ali pa govorimo, dakle, ponavljam još jedan put, dakle, možda se to malo ili nedovoljno apostrofira, ali dakle i brodogradnja, tako i Uljanik, dakle proces cijeli taj koji je tekao prije samog našeg formalnog ulaska u Europsku uniju, a danas kada uzmete naravno vlasničku strukturu, ko upravlja i ko vodi samu kompaniju, naravno to su također elementi koje ne smijemo zanemariti, ne možemo zanemariti. Jedna od mogućnosti možda i neka pozajmica države od 100 miliona eura koja bi se kasnije kao u restrukturiranju otpisala? Ja ne mogu u ovom trenutku ništa hipotetski govoriti niti komentirati kao mogućnosti. Dakle, ponavljam još jedan put i vezano i na ove prethodne pitanje, tako i u ovom, ja isključivo djelujem u zaštiti interesa svih poreznih obveznika Republike Hrvatske. Dakle, ministre, to je moja zadaća i moja. Ministre, jeste li... Dakle, što se tiče HABOR-a, mislim da je također bilo dosta već komunikacije na tu temu. HABOR ima naravno svoje programe djelovanja kojima kreditira hrvatsko gospodarstvo. Malo, srednje, veliko, izvoznike, različite segmente. Mislim da su ti
programi poprilično poznati svih ovo, sve ovo vrijeme. Neki programi su i dorađivani kako bi se HBOR između ostaloga isprofilirao kao pravi glavni igrač u smislu povlačenja europskih sredstava. Međutim, ponavljam još jedanput, u ovom konkretnom slučaju mogućnosti HBOR-a su nikakve. U potpunosti limitirane ili gotovo u potpunosti limitirane. Ste poslali pismo ministru gospodarstva, ministru Horvatu, da. I tražili ste zapravo detaljne podatke kako je financijsko stanje u Uljaniku. Da li vi danas u ovom trenutku znate koliko se financijske dubioze u Uljaniku? Ja u ovom trenutku raspolažem podacima, oni su javno dostupni po pitanju izdanih jamstava. To je zadatak i zadaća Ministarstva financija obzirom na izdavanja raznih vrsta jamstava. Govorimo praktički o onim takozvanim činidbenim ili avansnim jamstvima kada se izdaju jamstva za gradnju nekog broda, odnosno financijskim jamstvima. O nekim drugim elementima, naravno da jedan dio informacije imamo, ali punu informaciju imaju neki drugi akteri. Međutim, ono što sam ja, pa naravno, sigurno da trebate najviše i na prvom mjestu pitati upravu, a ne... Ima li ministre, u ovom trenutku bilo kakvih potencijalnih strateških partnera, može li se to spasiti samo sa... Ja nisam osobno vodio još do sada nikakve razgovore sa strateškim partnerima, ali prema ovome svemu sudeći da nekakvih se u proteklom razdoblju interesi pokazivali, međutim da je nešto konkretizirano, bojim se da ne. Ministar za kraj, jeste li vi lagali povjerenstvu za sukob interesa? To je jako teško pitanje što me pitate, nisam lagao nikome. A kako onda niste naveli sve ove datume? Niste naveli sve datume, to morate priznati. Znači, niste naveli datume. Još jedan put vam ponavljam, Dakle, odbačena je prijava. U svim sastancima na kojima sam sudjelovao sam isključivo braneći interese gospodarske i nacionalne interese Republike Hrvatske i poreznih obveznika. Jeste li poslali gospodina Korunića vi u radnu skupinu, to je predložio? Sve sam rekao. Hvala vam lijepo. Zatvorena je tema. Bio ovo uživo ministar financija Zdravko Marić uoči današnje sjednice vlade. Uživo smo u studiju sa Borisom Rašetom, kolumnistom i novinom. Borise, možda najprije prokomentiramo ovaj razgovor Zdravka Marića i odgovore na pitanja i kad je riječ o Uljaniku, ali i o njegovoj ulazi prema svjedočenju iz iskaza Martine Dalić u USKOK-u. Pa za Uljanik oni očito još nisu našli nikakvo rješenje. Ja nisam siguran da je Zdravku Mariću osobno i jako stalo da se za Uljanik nađe rješenje kakva su do sad nalažena, jer se manje više sve ove ekonomske politike svih HDZ-ovih i SDP-ovih vlada svode na što je moguće dulje odgađanje konačnog suočavanja sa istinom, a ta istina je uvijek ekonomska i ta istina je neminovno loša. Ako bi oni našli 100 milijuna kuna za Uljanik, to bi premostilo krizu za samo 2 mjeseca, jer je to dovoljno za 2 plaće. Valja reći da Uljanik u plaći za 6. mjesec uopće nije isplatio 20 milijuna kuna doprinosa. Dakle, vidjeli smo da cijeli ovaj direktorski zakon, odnosno ove promjene sustava doprinosa kojima je Mari zadnjih dana zaratio sa većim dijelom javnosti, da su došli zbog toga što neke male tvrtke imaju direktore koji ne plaćaju doprinose onakve kakve Marić misli da bi trebale, a istovremeno cijeli veliki sustav jednog mjeseca ne uplati 20 milijuna kuna doprinosa i nikom ništa. Dakle, ja imam dojam da je njemu cijelo vrijeme bilo jako neugodno, imam dojam da je bio vrlo crven, da se preznojavao i nastojao je što više pobjeći od bilo kakvog konkretnog odgovora da opet ne upadne u laž. Dakle, sinoć kad sam vidio prvi put prijepis ovih saslušanja, prvo što mi je palo na pamet bilo da će se oni braniti na to da je na odbačaj kaznene prijave. I vidimo jutros da je to slučaj, s tim da je Kuščević dodao i ovaj element B, a to je da je restrukturiranje, da je spašavanje Agrokora uspjelo. I to je priča koju ćemo mi sasvim sigurno slušati cijeli dan, uključujući i premijera kad dođe pred kamere Bog Na istinu. Ali je evidentno da je tu zapravo cijeli sustav funkcionirao na jedan gotovo kriminogen način. Mi svi znamo na koji način je formirana skupina Borg kao radna skupina zapravo van bilo kakvog institucionalnog okvira kao neko ad hoc tijelo kojem je na jedan put povjerena sudbina 60.000 ljudi, milijarde i milijarde eura vrijednosti. Vidjeli smo na koji način su privatni džepovi napunjeni s tim novcima i vidjeli smo da u svim elementima raspetljavanja ove priče se može ponoviti ista rečenica, to je da je izjeo vuk magare. Ramljak je rekao da razumije zašto mi možemo predmnijevati da
je on radio tako i tako, ali da on sad tu ništa ne može jer su ga bacili u nuklearni reaktor kojeg je morao rasladiti. Nešto slično rekao i premijer. Martina Dalić je otišla, ako je sve bilo ovako čisto, nije jasno iz kojih razloga. I mislim da ćemo mi tu čuti muljanja još duže vrijeme. Međutim, imam lagani dojam da Uljanik doista nije ništa manji problem za ovu vladu. Kad se malo više počne raspetljavati priča o Uljaniku, a uprava je tu postala poprilično, ostala poprilično pošteđena, onda ćemo vidjeti da je način na koji su sklapani ti veliki poslovi, rokovi u kojima su ugovarani, bonusi koji su isplaćivani na ime tih brzih rokova, penali koji su ugovorima bili, da tu ima itekako posla za istražne organe. Međutim, mi se svaki put suočimo sa ovim da imamo odbačaj kaznene prijave. Mi imamo činjenicu da je za jedno benigno malo kazneno djelo kako je ono Tomislava Sauhe, evo već godinu i pol dana mi nemamo nikakvog rješenja. Mi imamo činjenicu da vladinu većinu podržava nekoliko ljudi koji ima ozbiljne pravosudne i kaznenopravne probleme i da se u tim stvarima zapravo ne događa apsolutno nikakav pomak. Pitanje je šta će biti sad sa Uljanikom. Dakle, i ako nađe nekih 100 milijuna kuna za isplatu ovih dviju plaća, to je doista vatrogasni instrument i u devetom, odnosno u desetom mjesecu su problem ponovo iskrsava. I ova brodogradilišta koja jesu restrukturirana i privatizirana su također zapela u probleme. Mi vidimo da Končar ima u Trogiru problema sa svojim brodogradilištem. Vjerojatno će isto tako biti i sa ovim drugim koje je ministar malo prije spomenuo, a Uljanik i 3. maj su puno veći sustavi. Uljanik ima 4300 i nešto zaposlenih, 3. maj ima 1400. A sad tu treba dodati još dobavljače, kooperante, škole koje školuju obrtnike, zanatlije koje rade u brodogradilištima. Dakle, praktički cijela industrija Istre, Rijeke i Kvarnera i ostataka hrvatske industrije su sad trenutno koncentrirane na ova dva velika brodogradilišta koji stoje s jednom nogom u provaliji. Ali gdje sad izlazi rješenje, iako je Lex Agrokor, odnosno Agrokor, bila ogromna kriza koja je prijetila zapravo urušavanjem jednog gospodarskog sustava, ali nije utjecala direktno na proračun. Ovog puta imamo državna jamstva koja direktno utječu na proračun i koja bi mogla stići na naplatu. Koliko je to razmjerna opasnost kada kompariramo ta dva slučaja, krizu u Agrokoru i Uljaniku? Ja ne znam, vjerojatno postoje modeli kojima je ispitivana mogućnost proračuna da anulira udar, to je nekih 450 milijuna eura, to je sasvim sigurno velika suma. Nama prijeti opasnosti od arbitraže za MOL sa Mađarima u Washingtonu, što bi također mogao biti jako veliki iznos. Ako do toga dođe, vlada će se s tim morati nositi na ovaj ili onaj način i to neće biti mali novci, ali mi ćemo neku veliku cijenu u oba dva slučaja morati platiti. Što prije dođe do restrukturiranja i organizacijskog i vlasničkog i poslovnog u Uljaniku, a nešto slično vjerojatno čeka i 3. maj, to će ta cijena zapravo biti manja. 80. godina je Margaret Thatcher imala sličan problem u Velikoj Britaniji sa rudnicima. Ona nije taktizirala na ovaj način kako to laboristički radi Andrej Plenković. U jednom mahu je zatvoreno nekih 160 rudnika. Britanijom su se valjale rijeke rudara koji su prosvjedovali. Ulicama je tekla krv. Dobar dio engleskih gradova u kojima su bili rudnici su bili nalikovali na Belfast. Ali taj problem na neki način riješen. Ovdje se zapravo cijelo vrijeme to rješenje odgađa. Tu postoji cijela hrpa problema koji su drukčije naravi nego oni koji su bili u Agrokoru. Komadina je nakon Obersnela prije par dana ponovo ultimativno zahtijevao Lex Agrokor. Onda smo istovremeno čuli Davora Bernardića koji tvrdi da to nije opcija za SDP. Godinu dana su kritizirali Lex Agrokor kao nešto što je najgore na svijetu. Sad istovremeno traže da Lex Agrokor bude slamka spasa za Uljanik i za ta dva škvera. Dakle, ja ne znam, mislim da u ovome trenutku ni najupućeniji stručnjaci nemaju jasne konture rješenja. Ta će brodogradilište vjerojatno morati promijeniti veliki dio osnovne djelatnosti. Jedan veliki dio tog prostora na kojem se Uljanik nalazi će sasvim sigurno biti prenamijenjen za neke druge djelatnosti poput turizma. To je vrlo atraktivni komad Pule. Mislim da to jednim dijelom i čini važan element u raspletu cijele ove priče. Ali kako će konkretno izgledati konture rješenja, to je u ovom trenutku vrlo teško reći. Je li u ovom trenutku ovakav način da gledamo štrajk na ulicama prihvatljiv, je li politički izdrživ za ovu vladu?
Pa politički mislim da će biti izdrživ, jer s jedne strane radnici su vlasnici 46-47% Uljanika. Na tu upravu zapravo nitko nije ukazivao prstom sve ovo vrijeme kad su se problemi gomilali. Za njih se manje više znalo. To je uvijek lebdilo tu negdje u javnosti. Usput bude rečeno, sad se vidi da ni Istra, koju smo smatrali jednim izdvojenim otokom zapravo u ovoj našoj koruptivno-klientelističkoj civilizaciji, nije ništa bitno različita. Kad se budu otkrili detalji poslovanja ove uprave i prethodnih, onda će se vidjeti da je to zapravo sve skupa savršeno odgovara tradicionalnom hrvatskom modelu poslovanja nakon privatizacije i pretvorbe. Kad govorimo o samom mogućem strateškom partneru, što do sada znamo o Danku Končaru i načinu na koji je ušao u hrvatsku brodogradnju? Pa, dakle, očito je da Danko Končar raspolaže sa određenom količinom novca i dobre volje. Očito je, dakle, da je u brodogradilištu koje je preuzeo u Trogiru postigao neke uspjehe, iako zadnjih dana ima problema i on sa isplatom plaća. Promijenio je jedan dio strukture poslovanja tog brodogradilišta, međutim ove druge velike reinvesticije koje je najavljivao po Hrvatskoj manje više nisu niti započete, izuzev jedne koju vidim da je sad započela u Istri. Dakle, on bi vjerojatno u Uljaniku morao u bitnom mijenjati tu osnovnu djelatnost, promijeniti repertoar proizvoda koje Uljanik radi, promijeniti tip plovila, brodica. Mislim da u susjedstvu postoji u Trstu brodogradilište koje je jako uspješno, koje ima 10-12 milijardi dolara vredne narudžbe za kruzere koji se kod nas ne rade. Tako da će se biti potreban jedan jako veliki zaokret u poslovanju. Međutim, mi smo vidjeli da je u Hrvatskoj najteže izvesti zaokrete. Mi smo strahovito tvrdokorni, mi smo jako otporni na promjene. Kod nas se... Evo, jučer sam pročitao zanimljiv tekst profesora Ive Bičanića u Globusu gdje kaže ne, nije istina da mi ne provodimo reforme, mi ih provodimo, ali su te reforme obrnutog smjera, mi dakle idemo nazad u državni kapitalizam. Mi od tih reformi ne vidimo ništa. Ove intervencije u porezni sustav s jedne strane imaju krivi smjer, s druge strane tu nije riječ o reformama, nego riječ doslovce o korekcijama unutar sustava naplate poreza i doprinosa. Mi doista idemo u... Mi se zapravo nismo nikad ni izašli iz državnog kapitalizma, ali ovo sad što se radi jest neka vrsta potvrđivanja tog kursa koji je neopravdan. Nekad nam je pao pod ruke tekst o sovjetskoj intervenciji u Čehoslovačkoj. I nakon te intervencije koja je bila vojna okupacija i bila u teškim i dramatičnim okolnostima, Čehoslovačka koja je imala 15 milijuna ljudi je napustilo nekih 300 tisuća ljudi. Tri puta manje u Hrvatskoj je toliko ljudi napustilo u zadnjih desetak godina bez ikakve okupacije, bez vojne intervencije, isključivo zbog nerada i zbog ovakvog rada ove i prethodnih vlasti, zbog ovog tipa takozvanih reformi, zbog ovog tipa državnog kapitalizma, kronikapitalizma, klijentalizma i tako dalje, koji bilo kome ko se želi pošteno i normalno baviti svojim poslom u ovoj zemlji ne jamči apsolutno nikakvu budućnost. Čudo je da ti ljudi svi vide sretniju budućnost u Njemačkoj, u Irskoj, u Austriji, Sjedinjenim Državama, Kanadi i Australiji, da ovi ljudi svi to vide i da apsolutno tvrdokorno odbijaju bilo kakvu ideju o promjeni. Ne vjerujem da će to biti pitanje dana, ali meni je ovdje tipično nešto. U komunikaciji koju ovih dana vidimo oko problema Uljanika, mi vidimo dvije strane. S jedne strane vidimo radnike, koji su svaki dan sve glasniji, i s druge strane vidimo vladu i pojedine ministre, uglavnom Marića i jednim dijelom Darka Horvata. Tu nema vlasnika. Oni su potpuno anonimni. Kad se pogleda ta lista prvih 10, vidimo da je to, ne znam, Croatia osiguranje i tako dalje. S druge strane, mi ne vidimo predstavnike uprave koji bi trebali izaći pred javnost i reći imamo toliko i toliko narudžbi, toliko i toliko poslova, ritam uplate za te poslove i ritam njihovog dovršenja takav i tako. Dakle, da bi mi mogli posložiti neku relativno racionalnu konstrukciju o tome koliko je Uljanik uopće u perspektivi rentabilno brodogradilište. To je privatna tvrtka čiji su vlasnici većinski privatni vlasnici. Dok su bili naplaćivani bonusi i isplaćivane plaće, to je funkcioniralo kao privatno. Čim je tvrtka ušla u probleme koje ne može riješiti, na jedan put je stvar socijalizirana i te stvari mora rješavati vlada. Ne vidim zašto se vlasnici, uprava, nadzorni odbor
menadžeri isključuju iz komunikacije u ovoj priči. Ja sam prilično siguran da će tu organi kaznenog gonjenja istraga imati posla, ali kažem, vidjevši to da se ovi slučajevi uvijek riješe s nekim odbačajima i sličnim stvarima, mislim da ni od toga ne treba puno očekivati. Dakle, sada smo čuli i tu činjenicu da je riječ zapravo o vladi i odlukama uprave, ali s jedne strane od vlade se sada očekuje neko rješenje. Kad govorimo o tom rješenju strateškog partnerstva, znamo li mi što je zapravo plan koji je poslan na odobrenje Europskoj komisiji? Ja ne znam sadržaj tog plana. Ne. Veći dio tih problema je sakriven nekakvim maglama, to je sve skupa dim. Da li bi brodogradilište trebalo višestruko smanjiti broj radnika, a čini se da je zapravo to prva od stvari koja se pojavljuje u tom problemu, u tom nacrtu rješenja. Da li bi trebalo promijeniti tip gradnje, da li će tamo graditi vjetroelektrane ili nešto drugo, to za sad nije poznato, ali možemo očekivati da to rješenje nije nježno i da u svakom slučaju neće biti nježno. Od tih 4300 radnika, veliko je pitanje koliko će ih ostati nakon tog restrukturiranja. Tu se očekuje i odlazak, odnosno odluka Europske komisije o tom restrukturiranju. Prema neslužbenim, neformalnim informacijama iz vlade, čini se da onaj plan sa HBOR-om ne da nije prošao zato što HBOR nije donio odluku, nego zato što jednostavno prema procjenama i signalima iz Brisela taj plan sa isplatom plaće preko HBOR-a jednostavno nije dobio dopuštenje ili zeleno svjetlo iz Europske komisije. Pa oni su očito u vladi gledali grčevito, tražili arhipelag državnih ili paradržavnih institucija koje bi imale kapacitet da isplate tih 100 miliona kuna, pa se tako došlo i do bivšeg fonda za privatizaciju, odnosno njegove polovine koja se zove Centar za restrukturiranje i privatizaciju. I ta opcija je otpala. Otpao je Danko Končar koji bi sa svojim škverom pozajmio novac pa ga onda ponovo uplatio Uljaniku. Tako da ne znam, mislim da je broj rješenja na koje vlada može računati ovdje izuzetno mali i da se rješenja tipa stečaj ili stečaj sa preustrojem ili eventualno modifikacija Lex Agrokora da su zapravo sve izvjesniji. Kad govorimo o samoj vladi, čuli smo i ministra Kujundžića, čuli smo i danas odgovor, dakle tvrdi da je po službenoj dužnosti pokrenuo postupke i prijave protiv saborskih zastupnika Bože Petrova, Strenje Linić i Željka Jovanovića. Kakva je sudbina ministra Milana Kujundžića? Pa u slučaju da on bude smijenjen pa da se vrati u saborske klupe, Andrej Plenković bi se našao u situaciji da mu ministar Kujundžić mora davati hitnu pomoć u vidu svog glasa koju bi ministar Kujundžić vjerojatno poznajući ga uskratio. Tako da mislim da je njegova pozicija relativno čvrsta i mislim da nova saborska interpelacija, nova inicijativa za njegov opoziv neće zapravo naravno uroditi plodom, ali bi mogla opet iznjedriti sve ove kritike do kojih je opoziciji stalo da se čuju. Međutim, ono što meni nije jasno je sljedeće. Dakle, vi imate kao stožernu stranku još uvijek oporbe SDP. Dakle, Vojko Obersnel se u svibnju zalaže za Lex Agrokor kao model primjene za Uljanik. Onda to potom ponavlja Komadina.